živimo u najljepšoj zemlji na svijetu, iz koje mladi bježe u neke druge, manje lijepe zemlje. Naše tlo je plodno, ali naša su sela prazna. Možda nam treba neki super heroj da nam pokaže kako ponovo biti sretni. I zato te želimo pitati. Tko su tvoji heroji? Možda oni na koje tako često zaboravljamo. Oni čija djela ne možeš vidjeti na televiziji, ali možeš na svom stolu. To su naši heroji, domaći proizvođači svih vrsta i veličina, koji zajedno s nama grade bolju budućnost u najljepšoj zemlji na svijetu. I na naše stolove donose najbolje iz Hrvatske.